Ministarstvo poljoprivrede na ovu je temu provodilo javnu raspravu, pozivalo seljake i udruge da se uključe svojim prijedlozima. Važnost teme tada nije bila prepoznata u dovoljnoj mjeri i sve skupa prošlo je prilično nezapaženo. Međutim, ne i kod udruge OPG-a Život, koja je dostavila niz prijedloga od kojih su neki i usvojeni. Ono što je prihvaćeno, to je u odnosu na prvotni prijedlog Ministarstva poljoprivrede, je povećanje omotnice sa 373 milijuna eura na 423 milijuna eura. Drugo što je prihvaćeno je povećanje zelenog plaćanja po hektaru zemljišta sa 410 kuna na 1072 kune. Međutim, najvažniji dio reforme izravnih plaćanja, ističe Kovač, trebala je biti preraspodjela plaćanja. Predložili su ju na način da se dodatno potiče prvih 30 hektara i to sa 25,5% ukupne omotnice, čime bi oni najmanji dobili više. Što drugim riječima znači da se u našem modelu bi veću potporu, ono što smo predlagali, veću potporu dobili oni skroz do 50 hektara i koji se bave i voćarstvom i povrtlarstvom i ratarstvom i stočarstvom, znači vinogradarstvom, znači gotovo sva gospodarstva bi u tom kontekstu bila obuhvaćena. Tih 450 do 500 milijuna kuna je u biti novac za obiteljsko gospodarstvo koje su u izuzetno teškoj situaciji u Hrvatskoj i koje bi se preraspodijeli od velikih sustava koji imaju 1000, 2000, 3000 hektara zemljišta. Niko ne bi bio zakinut u Hrvatskoj, da se odmah razumijemo. Jednostavno bi se učinila raspodjela potpore izravnih plaćanja ravnomjernijom. U brojkama dodatno bi se poticalo 5200 gospodarstava više i 165 tisuća hektara zemlje više, što bi ukupno bilo oko 65 milijuna eura više takvim gospodarstvima svake godine. Neslužbeno Ministarstvo poljoprivrede odlučilo se za samo 10% omotnice za prvih 20 hektara. Time se upozoravaju udruzi i dalje ide na korist velikim sustavima, a u ukupnoj sumi gubi se veliki novac. Jer ako tih 2,5 milijarde kuna ne dođu obiteljskim poljoprivrednim gospodarstvima kroz ovaj organizirani sustav zajedničke poljoprivredne politike, mislim da će u Hrvatskoj obiteljsko gospodarstvo biti u izuzetno teškoj, još težoj situaciji, a to onda dovodi jednom riječju i najjednostavnijim riječima do kolapsa proizvodnje hrane i još veće prehrambene ovisnosti Hrvatske kao zemlje. Ostat će bez hrane i naši političari, i naša vojska, i policija, i profesori, i radnici. Jednostavno, kad ostanemo bez hrane, onda ostajemo bez proizvodnje, ostajemo bez mogućnosti prerade, ostajemo bez mogućnosti distribucije, ostajemo bez mogućnosti trgovine tom istom hranom, jel tako? A onda izbjeg stotine i stotine tisuća radnih mjesta. I zbog toga, bez obzira što hrvatski model Europskoj komisiji odlazi bez ovakvih prijedloga, udruzi OPG-a ističu da neće stati na tome. O ovom problemu nastavit će upozoravati i javnost i nadležne institucije, pa čak i samu Europsku komisiju, jer cijena koju plaćamo lošim odlukama je previsoka.